Da, sad ne znam da ste imali takvih nekih problema, ne znam, da ste rekli nešto što bi mogli biti, ne znam, što bi možda bilo prenaporno spram neke osjetljive skupine. Imao sam, ma ne, u stvari nisam prema Da. skupini, nego me baš ono, jedanput me baš razočaralo, često sam govorio o Stepincu. I u jednom, dakle, mislim da sam u Hrvatskoj i u regiji dovoljno poznat po tome da napadam ustaštvo, da kritiziram ustaštvo, ulogu katoličke crkve u NDH, pa čak i ulogu Stepinca. Međutim, moj intervju je išao u smjeru da sam rekao, Alojzije Stepinac nije bio ratni zločinac, ali nije ni pojam borbe protiv fašizma, dakle nije ni pojam antifašizma. Da bi, dakle, me napalo 90% desničara, ali me napali su i neki ekstremni ljevičari koji su rekli kako je on mogao reći da on nije ratni zločinac. Tako da hoću reći, znači nikad ne možeš sve zadovoljiti, ali iskreno rečeno što sam stariji, to sam sve svjesni da pod A ne može se svima svidjeti, ali ne da se ne možeš, nego se ni ne želim svima svidjeti. Jer bi mi stvarno bilo muka i stvarno bi se osjećao prebolesno kada bi se svidio određenim ljudima čije možda imena ne bi sad htio spominjati u hrvatskom društvu.